Recimo nije kao u Istanbulu trgovci, ono nema stilom ono, a da tam uđe mnogo ljudi, znači ulaze u toj priči, stranca, ono poznaju, šta je znam. Uglavnom niko ne fulje, mislim, ne izabre loša momka ili djevoj, to ima obuka, znači priprema na brak, znači on izabere i tako kako, na primjer, objašnjava na kačka, kada sinja kačka, mora da bude ovako, taj to, to tako, to je znači da priprema na brak. Ali, to da vam kažem, zavisi ipak je to djevojka, znači kako će, ali uglavnom mi želimo da bude otac majke s nama, znači, na primjer, si već. To je. Kaže, Roma ima vrlo malo zapisnog asira. Sredino ima jedna pilića u toj džamiju, sredino ima šadovan, neke karakteristike od Elif Vau, naprimjer vidjet ćete Vau, je tako to na Somunđu koji je prodaje Somun, on je pekar je bio inače. Ulazu, znači. Yes. Nema bogate vaše rostate, urta traži. Morsi. Ovo je njihov život. Aha. Yeah, I'm going to go online.
Evo nas ulazak u Ulu džamiju. Bedro, gdje se nalazi sada? Pa evo sad idemo u Ulu džamiju sa 40 kupola. Znaš šta si propustio? To znači došli smo prirodnog muzeja. Ja već kad nisam vidio čovječe, vidio. Kamilica prirodna. Prirodna, mislim. Ermine, pati se! Sjetite! A? Zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Pogled ajme, ana dolko, aman dinati. Ja ću tebi sevdalike pjesme pjevati. Ja ću tebi sevdalike pjesme pjevati. Pogledaj me, ana dolko, Muhammedati. Pogledaj me, ana dolko, Muhammedati. Ja ću tebi sevdalinke pjesme pjevati. Ja ću tebi sevdalinke pjesme pjevati. Hranit ću te bademima da mi mirišeš. Hranit ću te bademima da mi mirišeš. Volit ću te đul šerbetom da mi sevdišeš. Volit ću te đul šerbetom da mi sevdišeš. Bravo, Beda. Bravo, mislim. Ti čovječe. Gdje smo? Čebote, biznis meeting. Da, biznis. Pa da ovdje restoran, gara? Pa ne vjerujem, kušao sam. Pa jebo, ovaj, ej, ovaj nas najeo tamo i sad mi ko će jest ovdje, ba? Ovo ću prvo svi rekao, idemo sad na večer.